pogrešan ja, put, sto ti put, stoji prvi prava vrata Jer sam šampion, ne uspjeha prvaka Prije svega se zahvalim veliko mi je zadovoljstvo što se tu preko puta mene. Je, puno toga smo prošli skupa. dijelili smo i teren i slačionicu i putovanja i puno toga, puno toga, čak možda malo i previše. Da. E, vidi, spadaš u kategoriju igrača za koji vrijedi jedan generalan stav da si nekakav zadnji romantičar. I mislim da ti je karijera bila uh, toliko nepredvidiva, toliko okay. kvalitetna da i bolju i kvalitetniju poruku u ovoj emisiji ne možemo poslati klincima kako zapravo vrhunska karijera i taj sjaj i glamur ima i drugu stranu medalje. To pa, sad ali posljednji romantičan, znaš je, u cijeloj toj nekom moje karijeri, ja prvo i prvo najviše na svijetu volio sam nogomet, jel? znači, igro bi ga sigurno da je nije bilo novaca, da je nije bilo ničega, tako da to nekako, to neko zadovoljstvo koje kad si bio igrač je neverovatno, jel, onda možda sam malo drugačije igro u nekom smislu što sad svi vole taktički i sve možda malo nepredvidljivo, kao što si rekao, znači, neki više potez, neki akcija, meni je bilo veće zadovoljstvo. Ovaj, napraviti jedan lažnik nego dat goli, ali to su tek neke stvari gdje je moja neka filozofija bila nogometna i volio sam stvarno igrati, tako da ovaj, karijera mogla bolje, mogla lošije, jel, ali uglavnom mislim da sam zadovoljan s onim što sam napravio, imao sam dosta toga i, i, i sreće i nesreće, ali u biti sreće igrao sam u dva, mogu reći, sigurno najvažnija kluba u Španjolskoj, tako da su to neke stvari koje me ovaj, zadovoljavaju i sretno pravim, jel je ali meni kao igraču su igrač u tvome je bila privilegija biti kraj tebe upijati i gledati na koji način raspolaže s tim cijelim setom vještina znači ti se onaj igrač zbog kojeg se dolazilo tražila se karta više ulaznica više ljudi bi odlazili i sa tribina sretni ako se čak izgubi jer su vidjeli nešto iz svoje riznice tih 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 ovoga sposobnosti pa dobro sad ovaj moja karijera je bila taka kakva je bila, ali sigurno da sam od uvijek ovaj, težio nečim drugim. Jel? Tako da je bilo uvijek mm, zanimljivo gledati, pogotovo kad sam bio u ovoj dobroj formi, onda je to bilo zanimljivo. Trebam se vrati na početak e, i ne znam koje mi je razdoblje tvog života interesantnije. Pazi, dolaziš iz Njemačke, rodio se tamo, dolaziš iz Njemačke, roditelji su imali nekakvu firmu. Odluka da se preselite, u Zagreb. Pa ja sam jedanput to pričao baš, jer nevjerovatno mislim, ja sam ovaj, živio od malih nogu, vrlo kvalitetno. Moj otac je imao tamo veliku firmu, znači građevinsku, tako da ovaj, nevjerovatno koliko je moj otac volio nogomet. I, njegov, I bio je Dinamova žestoki. Znači to je jedan od tih razloga, naš povratak Zagreb. u zapravo, taj, Jugoslaviju, sada u u Hrvatsku, jel? Da bi njegov sin igrao u Dinamo. Znači, to je neka neverovatna stvar. Tako da, mi smo se sa deset godina, mojih deset godina, znači, 79. se vratili, cijela familija, da bi sin igrao u Dinamo. I to mu je bilo jednostavno... Ovaj, želja... Ali to nije malo lagana odluka? Niki, malo, pa ja sam se već navikao na Njemačku, ja sam pričao već njemački, škola, počeo sam tamo igrati, već kod klina su študio kickersu, već su vidjeli da imam neki talenat. I onda se sve promijeni i dolaziš ponovo ovdje, dim, u biti. na sve novo. Do 18. godine sam znači svu školu prošao Dinamovu i čak odigrao i jednu utakmicu za, za, za prvi tim, jel? protiv um, mog želje, zabio si to, gol. Da, to ti je bilo 17 godina, to ti je bilo 86, 86 godina. Da, da, da. I tako, znaš, ono, m, misliš da je to to, jel? Znači, ovaj, počneš u prvom timu, to je bila najveća želja i mog oca koji je to samo hio, jel? Tako da se onda promijenilo puno stvari u vrlo kratkom opet periodu gdje sam poslije opet morao otići, Ili gdje sam otišao sad da li sam morao, nisam morao, ali je bila razgovor da neću biti igrač ili da nisam dovoljno dobar za, za Dinamo. Je. Gdje je Čiro stalno poslije toga, gdje sam ja i dan danas do, do same smrti s njim bio jedan od boljih, stalno dolazio pošto živimo ovdje zajedno u centru gdje smo pili kave i gdje on negirao e, neke stvari, ali ovo je prava istina gdje on rekao jednom Uh, Tada se to samo slušao radio, znači nije bilo toliko televizije, onda radio, ponedjeljak, sluša se sve detalje o nedeljnoj, subotnoj ovaj, kolu u bivšoj Jugi. Onda se u ponedjeljak gdje je on bio gost, je rekao da su ga pitali e, za mene, jer prva utakmica, prvi gol, dobar bio, Jel? E, šta će biti s njim. I on rekao da ako on postane igrač, ja ću ovaj svoju diplomu Baš tako i tako se i desilo, jel na kraju sam ja ovaj opet morotić. E, Poznavajući šefa on je to ispalio ali on je ispalio još hrpu drugih stvari, mislim znamo ga jako dobro da. i u situacijama kad je želio privući nekakvu pozornost. Ne znam, ispalio je da će se baciti sa cibornog tvornja ako Zagreb ispadne da. ispoje, pa će iseliti iz države, ali nijedna izjava nije tako uh, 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 odzvonila u, u, u medijima u javnosti kao ta Vezano, vezano za tebe. I opet dolaziš u jednu fazu nesigurnosti. Znači, odlazak iz Zagreba... Ja ću tebi još nešto reći, ja i ne krijem ništa. Ja sam došao u Crvenu zvezdu, došao sam na probu. To sam te htio pitan. Ja, ja to, je tako, jednostavno to je tako. Ja sam došao na probu, oni su čuli za mene, ali dođi tamo. Bila je ti u Zagrebu, Pixi, ne znam, Boro, ne znam ko je bio sve na Unrezijadi se igralo ovdje, ovaj, su bili tu na pripremama i igrali su, za ne na pripravu nego bilo je unorezjada. Ja sam došao u Beograd, bio sam ti prva dva treninga, poslije bio neka utakmica protiv rada, sjećam se kod danas. Gdje odjedanput ljudi ovaj, počeli pljeskati i su bilo da su doveli jednog vrlo talentiranog igrača. samo neboga je poslalo. daj mi reci koliko je ova izjava šefa pokojnog da će da ćemo poje svoju diplomu te motivirala. Jer, gledaj, nije jednostavno u toj dobi maknuti se iz, iz sredine koji, na koju se već naučio i nositi teret te izjave da neće ne, nikad neću ništa biti. Neće sam ovaj, više u Zagreb da nisam uspio. Kako nije, najveća motivacija koja može biti. Ja, meni je bilo samo to i ja sam samo se koncentrirao samo radio da bi ja dokazao još jednu veliku stvar, ne samo njemu, nego cijeloj javnosti, predstavno da sebi. ja u biti vredim, jel, a predstavno sebi. Da, zvijezde kreće taj strloviti uspon tvoje karijere i dolazi zapravo na vidjela sva tvoja kvaliteta. Je... Ali čile, 87. je ja Nema, to nam je oskočna daska, mislim, svima. al je počeo neki svijet i svi u, u bivšoj ugi počeli su da tamo neki klinci igraju neki nogome dobar, jel, znači osvajanjem tog svjetskog prvenstva, mislim da nam je svima nama bilo neka nevjerojatno odskočna daska. A to mi je Peđa rekao mi. Ma ja ne, već... bez danjeg. To je bilo najvažnije. Jer se sad ono, promijenilo, su i puno stvari. Da, da. Ja se sjećam da sam došao pa sam imao jednu krevetnu sobu u hotelu. Došao sam pa sam dobio apartman. Mislim, možeš ti reći kakve su to promjene e, u, samo u tome, a gdje je sve drugo. Znači, neko, nešto se počelo dešavati. Ovi klinici stvarno igraju ovaj neki Odbiljav. drugačiji i ozbiljan nogomet, eto tako da je to nam je sigurno svima nama zvone Davor Mijat Štimac, bilo tko je jarni, da ti ne piše posto tih igrača za to. napravilo velike karijere i igralo u velikim klubovima da i nakon toga dolazimo do ovoga najvećeg jedinog uspjeha e, kluba zvijezda je li sa ovih nekakvih prostora ili prvi klub koji je uspjela osvojiti se to zvala kup europskih šampiona da, današnja, da, današnja da, liga, e, da, liga prvaka Znaš no, kako nismo bili, bili ni svjesni na početku da, da imamo ozbiljnu ekipu našu mi smo znali da smo dobri, ali znaš ono... Nikad... Moraš to potvrditi na terenu. E, jasno. I tako da smo i početak toga, kako je to bilo na ispadanje, to je bilo puno teže nego sada. Sad možeš nekako i u grupi i, i, i odigrati neki nerešno, čak i da bi prošao dalje, jel prva dvoje. Tad nisi imao pravo na kiks, jel? Znači, nokaut znači, je, je bilo. je od, od prvog kola, jel? Tako da ovaj, tek smo počeli biti svjesni ovaj kad smo ovaj, došli u to polufinale da stvarno ovaj, nekako možete. vrijedimo i da imamo stvarno jednu ozbiljnu ekipu koja je ovaj, karakterno jako dobra i čak jako odlično dobra koja se nije bojala i koja je ovaj, imala jako puno talenta. Jel? Dolaskom onda i pokojnog Mihe je sigurno pridonelo još. još Došao je Jugović koji je ovaj, bio na posudbi u radu vjerojatno da je šeki še pokojni osto ne bi ga vraćao jer ga on nije vidio, došao Ljupko koji je bio u radu i mi je napravili jednu ozbiljnu ekipu, baš mm -hmm. ozbiljnu ekipu koja je ovaj, mogla igrati sa, što je dokazala da je mogla igrati sa bilo kome. Sa ekipu. najvećim mislim. svijetu. Dejosović je prije par godina mislim čak i rekao da bi Zvijezda vrlo vjerojatno osvojila ponovo, potvrdila jer je, ali da je Prostinečki ostao u zvijezde. Događa se, znači, u tom izlogu Zvijezde u kojem si igrao i kvalitet, kvalitetom koju si nudio, događa se mega transfer ovog odlazak, odlazak u Real. Daj mi reci kako je to, čega se sjećaš, da li je bilo još nekih pomoći, zašto odluka Reala? Sjećam se stana svega. E, Tad se nije moglo još otići jer, ta znaš, dobro, veru, u, u godine. 28. godine počeo je rat i ono sve što je bilo i već se to malo kuhalo u cijeloj toj priči. E, imao sam... i stvarno tapi dolazio, dolazio ti Juve, Milan, stvarno sve ekipe su ovaj u tom periodu, pošto sam bio jedan među najboljim igračima tada u Europi da, da, ovaj, da dođem kod njih. Real je bila moja opcija koju ja ovaj pokojni Mendoza koji je bio predsjednik, je sa, sa, sa menom e, dolaskom dobio još četiri godine da bude predsjednik ovaj mandata, znači mandata, mandata. Reala. tako da je to isto jedna velika bila opcija, pošto sam ja bio tamo za e, pokojnog ono. I on je imao te veze da ću sigurno pošto se UEFA još nije složila da li mogu, da li ću moći izaći. Da, dati, tako je. I onda je on to riješio da ja odmah mogu početi igrati ovaj, za Real Madrid. Eto, to ti je bila ta opcija. Pa ono, Real Madrid, dolaziš, u biti dolaziš kao najjače pojačanje. Apsolutno. A ti znaš dobro da je u to vrijeme samo troje stranaca moglo igrati, jel? Tako da si znao da je tamo Van Basten, Gullit, Rijkaard, da ti u Interu Klinsmann, Breme, Uh, i Mateus, da ti u Barceloni Stojičkov, Laudrup. Uh, Laudrup i Kuman, znači troje samo. Tad smo bili Hugo Sanchez, uh, ja i, i, i hađi jel? Tako da, da stranci samo tri mogli Bilo je puno teže normalno. Tako da, neverovatno, počele povrede i koliko očekuješ očekuje puno i sad ja krenem i to je sve bilo dobro ja mislim da sam jedno četiri pet kola Barceloni dam gol naš prvi moj derbi 1 1 naš sve to je bilo idealno i, i, i do tada fenomenalno i onda počele su povrede koje su trajale godinu godinu dana jel I, i čak i nešto i više jel koliko puta je pucao mišić znači ja sam prije, uh, sad ću 4 puta. I ona je počela panika. U realu je počela panika, doktori, fizio i napravila se velika panika kako da, je to Najveće Tako, kako je to moguće. I onda da bi se oni svi to oprali u, u cijeloj priči, ja odem na operaciju. Ja nisam nikad čuo da je neko operirao. Mislim, ja sam ga operirao prednju cijelu ložu. Tako da su oni trojki, to će ti biti dobro, mi ćemo to, te, to i spojit ćemo i bit ćeš dobar, jel? I onda mi je trebalo jako dugo da sam se vratio, pa te ti je mali teren, te ti je veliki teren, te, te puno stvari mi je trebalo, nisam mogao, više ono strah uvijek... Da li bi samo ovom sad pristao na, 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 na taj oblik kretmana e, e, operacije? sigurno ne bi, pa verovatno ne bi. Pa verovatno ne bi, ali to je tako bilo, znači kako ono, preveliki pritisci javnosti, novina, kluba, doktori su se svi tamo ovaj, uplašili ajde da to nekako riješimo s time. Tako da, ovaj... Ne, u želji da pomogu, e, zapravo napravili su Ja u sam se htio što prije vratiti, a imao sam puno problema. Eto, to ti je to. I onda dok sam se oporavio, Onda je došao ovaj... Kakav je osjećaj uopće ovoga kao najveće pojačanje? Imaš jedan veliki problem, Mi smo te dve, prve moje dvije godine, makar prvu nisam igrao, a drugu sam igrao. Opet sam se vraćao i to. Izgubiš u zadnjem kolu prvenstvo. prvenstvo. Znaš, ti da osvojiš prvenstvo, onda ti dobro znaš kako je to u nogometu, to onda to sve drugačije. Onda se veli dobro ovo to re, i ovo pojačanje, ovo to realo, dobro i Stalo... drugo pojačanje, makar nije ni igrao. Svi, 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 svi smo mi dobri. Rezultat Naš, zapakira sve tako, i sakrije. Sve, sve sakrije to, ali kako smo u zadnjim kolima izgubili dva puta u Tenerifama prvenstvo, znači prvi put da smo volili 2-0 pa izgubimo 3-2, a drugo su nas pomeli 2-0, real Tenerife. I tako da, da si ti svoje ta dva prvenstva, može bi to sasvim drugačije išlo tokom nekim drugim. I onda treća godina Real Madrida, mislim da sam tad baš ono se vratio ponovo, ali kako su ti bila tri stranca, e, Valdano dolazi i uzima Redonda, da, Redonda je bio. Laudrup, se iz Barcelone dolazi Sloane. i dolazi ti Zamorano koji je već bio, jav. Da, devet kada eto, tako I onda se normalno, pošto sam još imao dva, dve godine ugovora, onda su se razletili da ću ići na posudbu ili da raskinemo, ja nisam htio raskinuti, nego da idem na posudbu godinu dana, eto i dolazi do odluke da ideš u, u, vijedo. u vijedo. Antara je bio, pokojni Antara i Antara me nagovorio da dođem u Vijedo, što je bilo fenomenalna i na kraju krajeva je jedna od prvih fenomenalnih mojih odluka gdje odem tamo. Evo. Jedan grad mali, vole, imaju samo nogomet, nemaju niš drugo i tako da je ono atmosfera dobra i napravio on dobru ekipu. Jedna ekipa koja je bio Jokan, je, Jokanović. Ja sam bio u sportnih znači e, u Kihonu, je, ono... I tako, napravili smo jednu dobru ekipu koju čak smo se borili, čak nešto i za Europu. Na kraju, ja mislim, smo završili sedmi, ali vrlo zanimljiva jedna sezona moja. Gdje sam ja baš dobro odigrao. Pogotovo drugu polu sezonu, uh, odlično. Kad si ušao u ritam, kad si došao do ušao sam do... dao sam poznanje. I... I događa se spektakl, događa se da <laughs> postaješ onda igrač Barcelone. E, šta se desilo? Ja sve govorim ti kako je bilo. Onda ti je m, dobio sam već nekih ponuda, pogotovo jer je išao u Atletico Madrid, da bi išao u Atletico Madrid sa njim. I Espanjol kod Kamača jer mi je to veliki prijatelj. I tako da sam ja tu bio negdje u Vagi, makar si imao godinu dana. I onda je to, došlo do tog razgovora sa Johanom je Johan htio da se ja dođem u, u Real Madrid. Tako je ugovor sa Realom, znači tu zadnju I ponovo se penješ na vrhe, znači... Tako, na... i onda ponovo, znaš ono, došao sam sada opet u, u najveći klub. Tako je. Znači, ovo je najveći po meni Real, ali onda dolaziš u jedan klub koji... Šta ću ti pričati o Barceloni, mislim, dolaziš u grad fenomenalan, dolaziš u da trener te hoće, najvažnije da te trener hoće i onda ovaj, vraćaš se opet sa ovom neverovatnim. Ja. ja zapravo ne znam da li ima pomozini ovaj, itko s ovih prostora ako igra u Realu i Barsu. Pa ja mislim da ima, ja sad ne, mislim neka informacija da je le, to točno nije točno, da ih je bilo stranaca samo sedam. Sedam stranaca, znači ne znam, Figo, Ronaldo, Šuster ili ne znam, sad dobro ne nekih ne nabrajam. Ja mislim da ih je, bilo ih je više još ovih Španjolaca koji su menjali, ali da sve ukupno je, mislim, 14. No, mislim, to dovoljno govori o kvaliteti onoga što si, što si imao. I kakav je osjećaj bio <clears throat> dolaska u Barcelonu, rad sa Krojfom u, u to vrijeme? ovaj. si samo Ma, Ma Johan je bio čudo. Čudo, je da? Ma Johan je čudo. Ma sami pričom je s njim čudo. Pa ja što ti jedan detalj reći, to inače ne volim pričati, ali to je tako. Mislim, koliko ti još uvijek si kao, kao igrač, biti glup igrač. Znaš, ono. On me stavio potpuno na drugu poziciju, igrao sam desno krilo. igro sam izvaredno. Stvarno dobro sam igrao. I stavime me na desno ovaj, krilo i pita me uh, da dođem kod njega u, u ofis na razgovor. U eh, i dolazim kod njega jedana u ured. Ja da, od on ti tu boli, sve ima novo, kako si se prilagodio, kako ti je ovo. Jer je dao strancima po šest mjeseci adaptacije. To mu je bilo njegova ideja. Imaš šest mjeseci, posle šest mjeseci nisi... Doviđenja. Ajde, doviđenja, uzimam drugog i doviđenja. Znači, adaptacija ti je dao šest mjeseci da se adaptiraš na njegov sustav i njegovu, na njegovu filozofiju, kako on to misli igrati i kako igra. I ja sad ovaj dođem kod njega i on me pita kako si, našao si našo stan, sve dobro, ovo, super sve ovo, ono, o, kakva ti je pozicija, a sad ja vam da kažem najbolje na svijetu, jer igraš, igraš dobro. I ja sada u tom trenutku dobro sve, ali mislim, aha, misliš. I tri mjeseca nisam bio ni na klupi. Kompletno te mako. Znači, poslije toga me makao ja već sam se navikao, znaš kako ono ideš. Velim, mogo bi malo bolje možda u sredini. To je moja kao neka pozicija. A to ti misliš? Dobro, redu Tri mjeseca me nigdje nije bilo. To ti je istina. I sad ja ovaj, već sam se navikao, ono, naš, oni I idu šta na ti je u tom periodu? Gotovo. Šta, nema više pitanja. Prekrižaj. Kod njega je tako. I tu više nema pitanja. Znači, maknete i gotovo. I sad ja tri mjeseca sam bio, već sam se navikao, ovaj, znači, spisak, ovaj, idu na putovanje. Ja odmah stvari, doma ili nije bitno negdje, već sam ovog ušao trbine. u ritam, sad slušaju ovaj ritam. I sad nakon tri mjeseca idemo u Albasete, znači najgore mjesto u, u Španjolskoj Albasete, ne može gore, to <laughs> tako se kaže. I ja dolazim i sad ja već normalno išu ovaj NSR, lagano, ovaj, verovatno na plažu neku ili, ili negdje na doma. dobar ručak. E. Uh, kad ja ovaj odjedan puta vidim na spisku... Evo te. Prosinički. Da. Sad dobro mi se me vodi ovako. Ajde, vodi me neka, ajde, ja uzmem stvari. Idem ovaj, za albasete. Sjećam se kod danas, pošto on ti je govorio, nije dan prije utakmice, imaš trener koji je dan prije utakmice, već govore pa radiš neke vježbe subotom, kak šta će biti nešto. On je uvijek na dan utakmice, znači nekih četiri sata prije utakmice, kad je onaj sastanak zao ili sami odlazak na teren, radio ti sastanak e, ko će igrati i kako ćemo igrati. Znači nikad nije prije toga. Da, nikad prije. Da. I, ovo, Ja znam da sam sjedio tamo pozadio, odjedan puta vidimo ovo, kako je govorio, prosinečki veznog. Znači stavio me tamo u vezni Nakon, je to... tri, mjeseca nakon tri mjeseca. Dobro, nakon Barcelone je zapravo opet jedna, jedna, jedna španjolska odluka. A da, odluka. To, je, to je zanimljivo, da, da. Odlazak u Sevilju. Ma to ti je zanimljivo. Pošto ja ovaj, u Barceloni, ako ti uh, se ponašaš dobro, i ako oni uvide da im dovoljan im za 20 minuta, za 30 minuta ili za nekad za cijelu utakmicu, možeš ostati bez problema do kada hoćeš. I to se dokazalo puno igrača da ih sada ne nabrajam. E, pošto se ja osjećam da ja taj nisam taj, ja sam htio opet negdje drugdje. Kamačo je bio trener, to mi je veliki prijatelj, rekao da dođem u barcelo Sevilja se borila za opstanak. Ja sam došao, znači poslije šest mjeseci, sam došao u Sevilju, na, potpišan za Sovilju, Sevilju i borila se za opstanak. Sad kad vidiš ti koji su to igrači kako smo mi ispali, to mi još uvijek nije jasno. Recimo bio ti Bebeto, Bebeto da nula golova. A prije, toga, se u Laku, da, prije toga u Laku Runi da 35. Je, tako je. Uh, Jose Mari iz Milana, bio ti Mateas, Mateas Almeida, Almeđan. koji ti postova ti dobro znaš u Interu i, i Laciju i gdje sve igrač? bio. Eto, to ti je to i igro ti je... Kako to objasniti? E sad ja ti pa to vrlo podbaša. teško mi to ja ti objasnim. Bio ti je tu Sartas, Sartas onaj grčki reprezentativac, imali smo Sjeća stvarno dobru ekipu, bio je Moka i Jela. I ovo je sve drugo bio Ritter, Danski reprezentativac, Prijeto, Jimenez, svi su bili reprezentativci I mi ispadnemo tu sezonu. Kako objas Aj sad, kako ću ti ja to objasniti? Vrlo teško vam objasniti. Vodimo od 2-0 do 80 i 8 minute, izgubimo 3-2. Vodimo u Valenciji 3-2 do 89 i izgubimo 4-3. Vrlo mi je teško objasniti kako se to desilo. Da li je na razini desimo. grupe bilo ok, atmosfera, da li je bilo klanova, nemam pojma, sad mi pa, pa na, na prvo je to. Vrlo mi je teško reći, uglavnom to je jednostavno tako išlo. I, i, i čak i u, mogu ti reći da, da nismo ni loši igrali čak i jako dobro. Došli smo do polufinala Kupa izgubimo u Mislim, i izgubimo u zadnjoj sekundi od La Coruña. Mislim, i izgubimo u zadnjoj sekundi, prolaz i onda smo na penale izgubili. I tako da puno su se stvari tu izdešavale. Nevjerojatno da... Da, E, onda šta se dešava? Pošto sad smo u drugoj ligi uh, i ja kamačio dobio otkaz, već prije toga, znači zadnjih 7 kola već ili 5 kola za njih je dobio otkaz Kamaču i Kamaču preuzima Espanjol. Jose mene zove i kaže, veli, ovaj, sjebe, ste u drugoj ligi, sam vidio u drugoj ligi, Espanjol da dođem u Espanjol, da se dogovorim da dođem u Espanjol. I ja tad već razmišljao, već kako sam već bio u Barceloni, ne možete bolje biti, znam, i, znam sve fenomenalno i dolazi poziv od o Dinama, zapravo tadašnje Kroacije, kako To je bilo Ne, ovako, sad ću ti ja to reći. I opet tu koji je bio to... Znači, to se nikad ne bi desilo da nije bilo mog pokojnog oca. Znači, to nema šanse. Zove, ja ovaj... Di si... Ovo ono, ja sam obećao ljudima da ćeš doći na razgovor. Kojim ljudima si obećao? Koji razgovor? Ja sam obećao da ćeš ti doći ovaj u Dinamo na razgovor. Ja on tata, svi bježe, ne bježe, nego svi im je cilj da odu negde, Zapad, tako ti mene vraćaš. Ja sam došao, ja sam im dao reći da ti dolaziš, a ti sad razmisli. Ja avion, promjena plana, ja avion i Zagreb. Zagreb. A znaš kako kreće Zagreb. Mama kuha sarmu, što djete najviše voli. E, Juhica, svi, svi čekaju, svi prijatelji, svi, a super lovu. Ono... Konačno obitelj na oku. Tako je. I ovaj, razgovor i tako se ja vratim. Eto. Hozio nisam smio ni reći da, da sam obećao da ću doći. Ovima smo išli na razgovor u, u Sevilji, kako su vidjeli sad u Sevilji e, da, da sam odigrao tu utakmicu protiv, ako se sjećaš, protiv osamsto 860, da. jer im nisu mogli e, reći Franji da neću nastupiti, da su a, oni to završili, a još se nije bilo završilo. Onda su normalno radili oni ultimatum u Sevilji. Ja se bio dogovorio drugo, a na kraju je bilo drugo. Je, ali tu se vidi zapravo uh, koliko je tvoj snažan dinamovac bio i koliko mu je zapravo pa, je, bilo ja krivo. Ja se sjećam ko klinac. Mislim, smo e, sjedli pa znam. Da, star je bio. Vrlo ono, jednostavan, razuman i veliki dinamovac. Mislim je, da, A nisam, ni, mislim da je toliki dinamovac, to je neverovatno. Eto, i tako sam se ja vratio je tri sezone, sezone tako da nam... Dvije, koliko je bilo tada? Dvije sezone, dvije sezone. Tu je bilo svega, znači bilo je Lige prvaka, legendarna utakmica protiv Partizana. Daj mi reci, izgubite 1-0 tamo. I, i, i je li istina da Mara nako deprimiran dolazi kod tebe i govori ono katastrofa i ti mu govoriš ne brni Mara da ćemo im peko Mara. Da. je bilo pitaj Maru. Mara ti je ovaj tad promašio tamo u, u, u Beogradu je imao četiri zicera, nevjerojatno što je ispromašivo se. Ovaj, oni na kraju daju u zadnjim minutama goli, ali neki. No, ne, vidjelo se da smo puno kvalitetniji od njih, a pogotovo to je možda jedna od najjačih atmosfera u Zagrebu, ta prva utakmica posle rata, jel da igra neko, Jasno. partizan dolazi, tako da, ovaj, puno tenzija, ali na kraju krava smo odigrali fenomenalno, sigurno jedna utakmica za zapamćenje. Jel. Jedan vrlo specifičan period za tebe, e, pre malo minutaže, s obzirom na kvalitetu koju imaš, s obzirom na formu i cijela hrvatska javnost je zapravo ovaj, osjećala da trebaš igrati više Ah, je. Ali si se nosio ovaj, taj dio, taj segment tvog odnosa prema, prema cijelini gdje si ti zanemario svoj igrački ego, znači nikakav problem nisi preo iako si premalo igrao. To je mišljenje ne samo moje nego mišljenje svih. Pa ljudi. Pa normalno da si ljud, pa nećemo se mi lagati. Ja normalno da sam bio ljud uh, u datom trenutku kad te izbaci iz, iz ekipe. Mm, dolazi jedna utakmica, dolazi druga utakmica, nisi nigde, e, dolazi treća utakmica Francuske, gdje te stavi zadnje dve minute. Te, ja izlazim, ti ne, u... Ne, u 88. S ovoga... Tako da više... sigurno da osjećaš se ovaj to. Pa jednostavno to je cijelina, ne znam, ovaj, nisam, inače nisam bio tih koji su radili neke probleme, Pff, da li to doma dolazi ili da li nisam bio taj koji radi neke probleme u, u ničemu. Ja mislim da smo mogli biti prvaci. A znaš kako, u jednom momentu mislim da smo mogli protiv Francuske napraviti. Pogotovo u tom dijelu kad si poveo. Moje dojam je da smo ostali još pet minuta duže bez primjenog gola da bi... Da. Bi da. Odla... I da bi dobili maka Brazil. A Brazil je bio gotov. Je. Yeah. Nažalost, Ronaldo problemi. Mislim da... da, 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 da je najbolja ekipa u biti kad ovako gledam je bila nizozemska. Znači. Je tako? Znači. I u jednom periodu gdje su nas i drugi drugo povrime... mogli smo izgubiti. Drugo ovaj. da li bi falo nam je malo nešto, znaš. tom trenutku malo nam je falo to protiv uh, Francuske. Sad ćemo zvone, jarni, nebitno koji u datom trenutku bez grešaka nema golova skoro nikad, jel' je? Tako da su napravili tu neku grešku, ovaj šutne Frajer nije dao gol nikad u životu. Nikoliko Samo on je četiri rad... godine u par nije dao, dao da. jedan gol, ja mislim možda je jedan gol dao, yeah. što je yeah. top igrač i yeah. izvaredan, ali, ali nije se da ti on da dva gola. To je to prokletstvo I to ono je meto. tako. I onda velika stvar poslije da smo se uopće mogli vratiti, je tako? Jepše je treće nego četvrto, ja bez danja, kako god da je Absolutno. tako da nam je to neka uspomena velika jel treći na svijetu postoji i ovi dječki koji rade sad ove uspjehe što su fenomenalne jel ovaj, opet senzacija i robert prosinečki u jednom trenutku hrvatski dragovoljac čudno je moja neka To je Ne znam koje razdoblje mi je interesantnije. Vrh pa ideš... A, vrlo jednostavno. Opet ću ti ispričati. Znači ovako. Znači Dinamo... Moj odlazak iz Dinama. Dolazi neka nova garnitura. Ok. Ne žele više da budem u opet odlazak iz Dinama i ja sad tražim negdje gdje ću otići, jel? Razmišljam gdje ću otići a da je blizu kuće. <laughs> to bi bilo najljepše. I sada uh, u jednom trenutku pokojni kuže dolazi na razgovor sa mojim, zove mog tatu da dođe na razgovor da on ima Japan. Znači da idemo Japan. Ja ovaj bilo dobro lova on tamo kako je radio u japanu ti znaš da je buže radio u japanu Jer radio ime, gamba, imidži, gamba Osaka, e, i sve je dogovoreno da idem na zimu tamo ali sad je taj period od tih šest mjeseci e, ja nemam di jel i tarzan i pokojni švajić e, čuli raz, i počeli razgovarati da dođem tamo da da treniram i igram dok ne... Dok se ne ostvari treba. Ostvarim neki transfer. Dok, dok ne odem u Japan. Koliko utakljica? Ali u tom periodu, ne znam, četiri utakmice. Ja mislim tri ili četiri utakmice. Nemoj me sad hvatati koliko je bilo. S time da e, radim po nekom svom planu, imao sam tada konvenciju trenera, kao radim po nekom planu, dolazim četvrtak i petak i subota utakmica. Dva puta sa ekipom. I sve se dogovorimo. I u tom periodu, pokojni ivić standard lješ. I Donofrio ti Lučiano, si bio tamo Lučiano, Lučiano, Donofrio, Donofrio, koji sada ja mislim, Antarka, uh, dođu u Zagreb, i, da, da idem tamo, eto to ti je priča. I sad ja je stari veli pa da li smo tamo ovom, on, da diču u Japan, da li stvari, diću putovati, tu je Belgija, je, tu je Evropa, Evropa. Dobro, je standard. Okej, okay. meni, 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 meni zvuči dobro. Dobra Tako priča, znači ne... ja standard. Ja dođem u standard, aj sad, ti dobro znaš ovaj belgijski nogomet, u jednom trenutku vezne nam uopće nisu ni trebali. Ja gledam šta će nam vezne, drage, kad je to samo bum, na igre Luda Lukaku, trka. Lukaku, i Mornar, mi samo šišamo lopte na centru. U biti mi ne igramo, nego samo nabijamo i tu Pritisane. dođemo priključak i to ti je to. I, tom, e, I to sam bio tamo godinu dana. Eto. Treći smo bili na ovome i... ja I Dolazi ponuda da Ne, ne, do, ne dolazi ništa. Ništa? Ne, ne, ne. I ja govorim... Treći smo bili, zadnja zav, e, večer i ja govorim do Dono, ja ovdje ne mogu. kako ne možeš, tek si došao imao još dve godine ugore, kako ne možeš više? Ja mu govorim ne stvarno ne mogu i ne mogu biti više ovdje da da vidimo neku soluciju, ja imam još dve godine, da se to oprostimo, da ja odem. Eto, to ti je bilo. I on ne može, ne može, trebala la, tu smo još pričali, on kaže dođi sutra po papire. Eto ti. Ja odem sutra i uzmem papire i ja nisam imao niti jedan klub u tom trenutku. Ja sam otišao. Htio sam se vratiti da dođem u Zagreb, tamo mi se rodila Lea. Velim, super, ajmo za Zagreb pa ću vidjeti šta će se desiti. I eto, onda ti je došao Milan i odem u postupak, eto, godinu dana. Toliko si debel trag ostavio tamo, bio si e, tada postup, u trećem da, treći... sam sada. Da. Ma nevjerojatno kako sam tu sezonu odigrao, baš ono, sve me išlo, znaš, balon kad ide sve. I stvarno tamo, ovaj, ipak ja sam igrao godinu dana, klub ti dobro znaš, tamo u Engleskoj bio si sve, znaš, 1860, ne znam, četvrte je, ja mislim, osnovan poslu. I s mojom godinu dana ja uđem u najboljih 11 svih vremena. A, toliko si, ono, ostao upečatljiv, u trećem mjesecu ste zvali, tako sad? Je, sad sam bio, da. E, imali su ja, neku utakmicu. Fenomenalan doček, fenomenal, Da. Uh, ta kultura njihovog uh, uh, odnosa prema Ne znam mirac. da li vole stranci Engleze. Mislim da ih ne vole, u biti ali cijene. Naša Znaš, ne možeš reći da ih tebe vole oni. Jasno. A naš oni su oni Englezi, ali te cijene. Ali ne znam koliko oni uopće imaju tu emociju da nekoga i vole. Da. da. su hladniji. Može Ali Ovo, ovaj respekt koji imaju prema nekome koji je, a koji je to odradio, ostaje. To ostaje. To, to ostaje nevjerojatno. Ja sam stvarno tamo tih godinu dana ovaj, igrao zanimljivo. Igrao si fenomenalno, mislim. E, zanimljivo mnogo, mi. baš dobro. Ali čak smo bili, ne znam, sad ću ti reći, tamo je 22 ekipe, a mi smo bili 15. Znači nismo mi ništa napravili tu sezonu, da čak se ni borili za gore za taj play-off. Čak smo se i zadnjih dva, tri kola ili pet kola pred kraj smo pa tek osigurali uh, nekim pobjedom u Nottingham Forestu 1-0. Ja mislim da je tad bilo onda da više ne možemo ispast. Ali do tad si bio još uvijek pred ispadanje. Tako da nije to nešto neka uh, za klub nikakva sezona. Ali svejedno vučeš jako lijepo ispomenuo. Je, nevjerojatno godinu dana. I to za nogomet gdje bi mnogi rekli, Robert Prasinečki će se teško nametnu takvoj vrsti. Ma ja mislim da tamo najraší. Mo tamo svaki lažni da oni, eh, oni to ne zavlječu, ne, ne znaju Kosti oni ne. to baš da, da oni, <laughs> pogotovo u drugoj, u drugoj to ti je. Ali se lijepo vrijeme, samo malo kišovito odgovara nama. E, Žuti kad... <laughs> sad saberemo i oduzmemo jedna neverovatna unikatna karijera. Da li možeš izvući najsretniji i najtužniji trenutak ili razdoblje? Ma dobro, i ti sam znaš da, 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 da bilo ih je nevjerojatno sretnih i nevjerojatno tužnih, jel? Trenutaka koji svima nama negdje u toj nekoj karijeri ovaj, se dešava, jel? sad, sigurno nam je vrlo bitna i sretna to treće mjesto koje nam je obilježilo neku povijest hrvatskog nogometa, jel? Osvajanje sa Crvenom zvezdom Ligu prvaka je bilo u tom trenutku nešto neviđeno, koje je isto obilježilo e, klub sam, jel? Još dan danas pričaju o, o tome, e, igranje sa Dinamom Lige prvaka, bilo je tužno, bilo je s Realom, e, puno tužnih trenutaka u mojoj karijeri. Koliko je bilo i dobrih sigurno, ali je bilo više tužnih. I nisam, mislim, nisam napravio ono što, što su svi očekivali. Nije toliko problem meni bio. Ja se mogu nositi sa puno tih stvari i nosim se cijeli život s nečim, jel? ali ovaj, ljudi koji su me doveli, ljudi koji su platili, ljudi koji su napravili taj najveći transfer tad u tih 90-ih godina jel, navijačima i nisam dao ono i nisam napravio ono što, što, sam mislio i što sam mogao. Jel. Zbog raznih stvari bilo to puno sigurno grešaka i mojih, što je normalno, evidentno, nije samo jedan razlog. A da te pitam, onaj, generalno vlada mišljenje, uh, imao se hrpu ozljeda i generalno vlada mišljenje da su dobrim dijelom ozljede nastale kao posljedica nekakvog tvog stila života. Šta ti o tome misliš? Znaš pa, kako, neku etiketu ti uvijek neko stavi etiketu i ta etiketa te cijeli život moraš pra, se praktično. nositi s tim. Etiketa, Robert nije živo sportski, Robert je, nije volio trenirat, Robert je volio popit, ja mislim da to nema nikakve vese s ničim. Najviše na svijetu volio sam trenirat, najviše na svijetu volio sam ovaj, ovaj, ovaj posao. Da li sam ja u nekom datnom trenutku uh, gdje je najveći problem? Nikad se nisam skrivao sa cigaretom, to sam imao problema u realu posle svugdje gdje god sam bio. Evidentno da nije dobro, sigurno. Ma pa ne znam, mislim da nije. Sad, sad, sad će dalje pričati Robert je bojem, Robert nije... Znaš kako kreće kad krećemo o, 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 o pričati o, o, o meni? Uvijek će reći, e, on je pio, on je pušio. Ali pripadamo generaciji dobro. gdje je, dobro znaš, 50 ili 60% nas, ako govorimo generacije 28. je i volilo izvać, i volilo zaružit nismo bježali od tih poroka i, i pušili smo ali etiketa uvijek na tebi, ona glavna da nevjerojatno. A, a mislim da nije uopće razlog ti dobro znaš da nije tako pa, kažem ti ima nas hrpa koji su pa koji dobro je su... eto tako to ti se tako etiketu koju dobiješ kao što dobiješ etiketu ne znam ne možeš dati gol i ti dobiješ etiketu ne znam nečega tako sam ja dobio kroz cijelu ovu neku ovu našu generaciju da je da je taj volio više predvodnik. Da je predvodnik, da voli izaći, da voli zapali, da voli ovo što mislim da ni u jednom trenutku nije. Ja ne mogu sjetiti da ja nisam volio trenirati, to je naj... To je ne... neverovatno, ja sam najviše volio trenirati. Dobro, možda nisam volio ono suhe treninge, ko je to volio, ali reci mi ko je to volio. Ja, ja možda znam ja, ga dva, ne ja, ja znam možda dva igrača ja neću ne ih se nabrajati da ne bi bilo koji su volili više bez lopte da igraju ali ipak je to igra s loptom i šta je god bilo što se toga ja mislim da sam odrađivo gdje god da sam bio sve što sam ovaj, mogao da nisam trčao ja mislim da su to da, dobio se dvije etikete, u najljepšu i najgoru. Ono, kad neko kaže, rodio se sa loptom. Da. To je Robert Prasinečki, iako ja mislim da si ti već u maternici, dok si on to malo počeo pepat Do. i rolat, onaj, jer <laughs> je to ostalo tako lagano. Da, dobro, to je urođeno. I ovu najgoru etiketu, kao žuti je predvodnik nekakvog stylinga, noćnog života, odam porocima Iako smo mi, kažem ti, 50% nas je pa ne znam, moja žena kad to čuje ne može sama sebi vjerovati da je to tako. Ja sam 24 godine u braku, ona sluša te etikete i čuje to. Ili piše se, ili, ili se vide na videu, zapalio... Možda je zapravo problem, jedan je bio što se nisi kriva. Pomože. Kad zapali cigaru, onaj... Zapalio sam je, da, tamo gdje niko nije, jel? Tako da to su jedne stvari koje jednostavno su... Tako kako jesu, ali ne možeš reći da sam... 15 godina sad ne pijem uopće ništa. Dobro, jer da je... Ne znam, mislim, ali ovaj etiketa, ali nisam se ja ni branio. Znaš, sad si mi ti to uhvatio, sad bi se ja trebao kao braniti. Ma ne brani se, svaki ima sva pravo svoje mišljenje, evo. I nek tako i bude, i nek nas vide tako kako oni vide u datom trenutku kakvi smo bili i šta je, ali ovaj... Nisam se skrivao, to su pravo. Da. A, reci mi, uh, ajmo na ovaj dio trenerske karijere. Da li možeš i da li si pronašao istu strast kao trener kad si bio u odnosu profesionalnom kao igrač? Ili si se približio toj strasti? Da li taj trenerski posao ti može pružiti istu... ja ovaj, ukratko to... Ja ne, nemam to iskustvo. Ne, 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 ja ću ti reći oko ukratko. Znači, niti u jednom trenutku nisam mislio da ću biti trener. Zanimljivo. Ne, ozmetivo, nikad nisam razmišljao. Nik mi je bilo na kraj pameti sa 30 ljudi. Ti sad tu si nešto, moraš 30 ljudi manipulirati. Tamo imaš stručni neki stožar, imaš 100 ljudi koji su oko tebe i ti to moraš slagat i napraviti nešto. Jel? E, ta strast je počela kad sam kod Slavena... Tako je i počela karijera. Tako je počelo. I to je bilo... E, znači, Slaven, da li bi došao u, u stožar... Uh, reprezentacije. reprezentacije, gdje sam ja njega, on, ne znam da li se sjeća, došao je, u, u, ja bio u Malinskoj, on je došao dole i, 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 i ovaj, otišli smo na, prije toga na razgovor, ja sam rekao, da je, Slavene, i ne da mi se to, razumeš. Uh, gdje smo otišli, bio je Džiboni, Džiboni, otišli na koncert Džiboni, i tu smo bili cijelu noć i ovaj, sutra dan, da on da budem u stožeru reprezentacije. I di sam na kraju prihvatio, jel? I di sam bio, ne znam, četiri godine, nemam sad, nemam me sad hvatat u ovome, točno koliko godina sam bio sa, sa Slavenom, Jura, Aljo, i to je izgledalo jako dobro, naš. I to je izgledalo dobro. Mislim da je represtacija igrala dobro i da smo šteta na Austrije. Kako si osobno preživio porazu Turske? Je to možda bio trenutak da kažeš Kragu, ovo je nemoguće, tjera je ovaj posao, ne želim se više baviti. Ali vidiš je... kako, to ti počne, počne te zanimati. Počne te zanimati, Vuklote, znači... da, počneš uh, razmišljati o tome, počneš ovaj uh, ti se sviđat taj dio trenerski, jel? makar sam bio samo pomoćnik, sigurno da sam ja tu neke dao svoje neka razmišljanja svi troje koji smo bili u Slavina, i Jura, i Aljo, i ja, jel di smo i, i živjeli za to i stvarno ovaj, htjeli da se napravi i rezultat. Znači neki početak naše neke trenerske karijere. Jel. Zapravo slavenove iz U21, je. dolazi u, u, u A prestaciju i sad normalno to ti je dalja oskoča daska za dalje. Jel. O, to je nemoguće ta Turska, mislim, cijeli život učiš, cijeli život učiš, tako učiš i na toj utakmici, jel? Da smo možda nismo se veselili, da smo možda nešto napravili u datom trenutku, ali to je jednostavno, tad se desilo, tako, tako se to moralo desiti. Jel? Šteta, imali smo tu jednu veliku priliku. Nevjerojatno, da. Nevjerojatno veliku dobu. Prilike mi se da je reprezentacija igrao jako dobro. Znači, baš odlično, dobro. Odlično. I klinici su ti bili baš još i mladi. Hvala nam je možda malo nekim dati još neke iskustva, ali tu je bio Joe Robi, koji su davali to i bili smo dobri. Je, je I, i, I počeo raketa i, i, i luka i ovo i o, baš smo dobri bili. Falo nam je to malo jel, protiv te Turske. Vjerojatno kako neke detalje obilježe i trenersku karijeru, ali i igračku. Je. I dobro, ajde. Mislim, preživi čovjek sve. Nakon toga uh, uh, se odlučuješ na samostalan posao i... Ti, i to slučajno. I to Pa tani. ja ću reći sve je sasvim slučajno. Znači ja nisam ni završio još. Ja sam tek počeo, krenuo sam u školu. Znači nemam ni pro licencu, tek sam dobio A licencu, znači trebaš ići na pro licencu, trebaš ići na ovo sve. I u jednom trenutku igrati utakmica igra Šahtor, šahtor Partizan. Zapravo Partizan Šahtor. I ja, Slaven, ja odem da posjetim Srnu i Eduarda. Njih dvoje dolazim u hotel, odem postoji na utakmicu, ali normalno odem i do Crvene zvezde, jav. Odem da vidim, e, Lukić bio počeo predsjednik bit bili su ti svi ovi moji bivši igrači koji smo bili tamo, došli u upravu, Ađić je bio sportski direktor i ja odem, e, odem javice, javice i, i došao sam tamo, jav. I došao sam tamo, kako sam došao tamo, a normalno, e, četiri godine, mene tamo i, poštuju i kao igrač i kao čovjeka i, i ovaj, dođem na razgovor. I onda u jednom trenutku oni počeli da li bi ja došao kao trener. Ja on kakav trener, ja nisam, <laughs> čekaj, sad ja sam tek počeo, tek sam sada ovaj, počeo to, tu sam pomoćni, ali veli, a šta ako mi bi tebe zvali da ti to uh, budeš? Ja sam došao ovaj doma i sad sam imao jedinu obavezu, moralnu obavezu pošto ja tako i živim na moralnu obvezu da velim samo Slavenu i moje ženi. Znači ženi da idemo za Beograd, pakuješ stvari, djeca neki idu tamo u Američku školu i slavenu da mu kažem da sad poču, hoću početi znači, počet, e, samostalno raditi. Ja. Znači, desilo se to. Osvili ste kupa tako Svoj skup teška situacija su bila ne da se ja sad branim ili nešto, ali znaš koliko je to veliki klub tamo to, a, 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 nije bilo novaca, nije bilo ničega. Znači, apsolutno ničega. Katastrofalna situacija. U biti, poslije kad bolje razmislim da je bila dobra situacija, vjerojatno mene ne bi zvali. Nego jednostavno je bila katastrofalna situacija i, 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 ovaj... Dobro, ali svakom slučaju <kak> za trenera jedno ma iza, korisno iskustvo. Ma je, makar ja ti govorim, osvojio se kup, partizan je tad bio ovaj, prvi, mi smo tu bili drugi, osvojio se kup, jel? Tri puta smo ih pobijedili u roku od, 20, od 14 dana. Tako, znaš, to mi je puno isto tamo to znači, kad pobjedeš partizan, to je lakše. Spacili smo ih u polufinalu kupa i oma ono prvenstvo posle toga dobili. Tako da, u biti, Mogu biti zadovoljan sa onim što je bilo u Crnoj ziči. Da, onda se zapravo otvara i Turska, Tursko iskustvo vođenja klubova, ja, da, da. A onda, znaš, ono, svoj, završim sa Crvenom zvezdom i onda kao mali break, jer stvarno, ovaj, e, teško dve godine. Teške dve godine, zato što klub nije bio na onom nivou koji je trebao biti. Znači, ni financijski, ni ništa, po šest mjeseci se nije primala plaća i da ti, ne pra, da ti ne pričam sada šta su sve bile velikih problema. E, dolazim tu i onda jedan put se desi kajzer kajzeri kad sam došao ovaj prvo ne znam gdje je kajzeri kajzeri nemam pojma gdje je znam da je negdje u turskoj ništa ne znam o njemu i pozove me da, da budem trener oni su bili 17, znači pre, predzadnji mislim da je prošlo sedam kola jel sedam ili osam kola su odigrali i bili su predzadnji, imali su ne znam koliko pet bodova i dođem u kajzeri i ovaj Čak i prve dve, ja mislim da sam izgubio. I onda nismo 15 izgubili. Neverovatno sam ekipu, uz to možda što sam posložio malo dalje. Šota Avalacija je bio, ako se što Šota Avalacija je bio prije mene. E, malo je to držao malo drugačije, malo sam slobode e, i nevjerojatno odlična ekipa. izvanredna ekipa. Vjerujem mi, baš dobra ekipa i mi na kraju, ja mislim da je to i najbolji uspjeh Kajzirea svih vremena, peto sam. mjesto, eto, bili smo na kraju peti, na iz, iz ovo peti, čak smo se na kraju borili da budeš i četvrti, falo je malo, da uđeš čak i u Europu. mislim, ovo. Šta se dešava tada, dolazi mene Beštaš, e, da uzmem Beštaš, ali ja sam dao riječ ovome, ja, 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 nemo, ja, ja ne mogu e, bježati Plati od, od svoje... mene, ja sam takav kakav jesam, ja u nijednom trenutku Ovaj, meni si dao šansu Kajzeri i ja sada ću sigurno to odraditi dalje. Pusta obećanja ćemo nekoga, odveli su trojicu najboljih igrača i onda dolaze ti problemi koji su bili gdje sam ja otišao. Eto. Onda period reprezentacije e, Azebeđana, tri je. godine, e, vrlo jedno zanimljivo isto iskustvo. E, čak sam ja tamo i živio, makar oni pola njih nije nikad ni bilo tamo samo dođu sedam dana prije utakmice i to. Ja sam živio tamo, ja sam cijelu familiju odveo i htio sam stvarno da se nešto napravi. I napravili smo uspeh. Nikad nisu povesti 10 bodova. Ja sam deset bodova igrao sa najvećim i Norvešku pobjedili i Česima sa Hrvatskom igrao Napravili smo jednu dobru ekipu i dobro smo igrali. I poslije 3 godine oni su htjeli da ja ostavim, ali ja sam vidio da nema pomaka. Mislim, vrlo teško moraš negdje tražiti neki, neki, dalje ovaj, neki dalje ovaj posao. Eto. Bosna, jel? Šta sam još vodio? Ovoga, reprezentaciju za Bosne i Hercegovine i pravite jedan iz fenomenalnih rezultata. Liga nacija, prvo mjesto. A. I onda nakon toga ulaziš, ulazite u, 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 u krizu rezultata, četiri, ja mislim, utakmice za redom izgledanje. Ali to je period kad si imao zdravstvenih problema. A dobro, nije sad, sam, sad naj, najlakše već znaš, imao sam zdravstvenih problema, pa i zbog toga. Nikad ne bežimo od odgovornosti, stana, to je jednostavno tako. Koliko je to objašnjivo? Sad što je objasnjeno, nevjerovatno, mislim, period. da, tu to Austrija, jel, pa tu Ligu nacije i onda preko Lige nacije možeš opet ući, otići na, Europsko evropsko prvenstvo, je. Gdje je na kraju, ja sam otišao, nije protiv Irske se izgubilo. Ali dobro, ulazimo u grupu jednu Armenija, jel. Znači Armenija, Grčka, koliko smo imali? Finska. Dobro. Mislim da je, di smo izgubili e, samo pozdanje i sve je... I gdje se to nekako raz, razvodnilo, sve ova neka euforija oko toga, je bila e, Armenija gdje smo izgubili od Armenije. Jel. A prije toga e, možda i Finska. Šta se dešava? Dešava se u jednom periodu da mi igramo kuću s Armenijom, pobedimo 2 i odmah za tri dana igramo sa Grčkom. Najbolje poluvreme koje je odigrala e, pa Bosna i ja. Hercegovina je bilo 2-0 koji smo poveli Grčku. Znači razvaljujemo Grčku, vodimo 2 -0 dolazi drugo polovreme, napravljamo neki penal i pijana dobija crveni karton i di kraju se izvučemo jedva da bude dva. Odlazimo u Finsku, izgubimo u Finskoj. Pjana ne igra malo bilo ono i izgubimo utakmicu protiv Finske i, I onda je to plaća je Nizbor. On e, onda jednostavno tako ti se dešava da poslije toga ne možeš ni u Armeniji, ne možeš nigdje. Onda i na kraju ja ovaj moj odlazak, jel, i tako da... Pričaju da nije to kad sam, kao kad sam se razbolio, da je ono to bilo drugačije, da sam ja bio drugačiji. Ma nema veze, nego jednostavno... Da, uvijek je nekih okolnosti. okolnosti i mislim da e, teško je problem i vranješ. Puno problema ima tamo u biti, ti to dobro znaš. Koliko god je to... E, reprezentacija koji ima puno dobrih igrača, ali mislim da je vrlo teško da mogu napraviti jedan iskorak dalje. Evala. Da, to sam te htio pitati, evo Hrvatska mi smo napravili te iskorake, radimo radimo u kontinuitetu i najteže je imati kontinuitet. Mi smo sad dokazali za njih 20 godina da ga imamo reprezentacija prostora, ne znam, Srbija, Bosna, uvijek imaš uh, uh, zbir nekakvih odličnih individualaca, ali uvijek nešto fali. Za nekakav rezultat uvijek nešto fali. Pa fali. Pa fali fali oni su bosna i hercegovina napravila najveću ono odlaskom na, na svjetsko ja, prvenstvo, pa da spaha i, imali su stvarno jednu odličnu generaciju e, poslije toga su stalno blizu ali nisu napravili e, pomak taj da odeš opet na jedno veliko taktičenje čak i sada su koliko vidim imali problema e, ovaj Bugarin čak to dobro i radio, jel? Mislim, počelo je nešto pa se sad opet promijenio, pa sad, pro pa sad Hadži Begić, pa krene dobro, pa sad se izgubi jedna utakmica i sad opet ništa ne valja. A to je tako, jednostavno, Bosna je čudo. Jedno koje, ja sam uživao dvije godine, koliko goda neki bili fenomenalnih rezultata, neki posle toga loših, jednostavno se desilo u tom nekom periodu, ovaj, meni je bilo super u savjera. Dobro, reci mi, koliko je teško treneru, odnosno koliko je frustrirajuće biti trener bez angažmana? Da li te to deprimira, da li te to u nekakvu dep depru baca ili jednostavno živiš dan ne, po dan? Ne, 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 nema više depre. Kod mene nema depre. Vjerovatno ove druge možda imaju depru. Ja nemam depru, sigurno da nije ni jednostavno. Uh, jednostavno, bez posla. Znaš kako kad nogometaš ja ne igra, ti znaš dobro na igra, dugo zaborave ga svi. No, tako je u isto u u Nema tu greške, to je jednostavno tako. Nego, ovaj... Ma volim to raditi. Ne znam, sad sam se znaš, ono, došao si u jednom periodu gdje mi to baš ono fali. Volim to. Koliko god radiš neke projekte, koliko god da radiš neki posao ili biznis ili bilo šta drugo, nema ništa ljepše od toga. Jel? Znači, mi smo nekako sa nogometom sada i vezani u svemu tome, a sad mene to počelo ovaj, baš ono zadovoljavat biti trener, jav. napraviti neki rezultat, vidi vidjeti neke pomake, pa čak i loše, znaš, tu se ispravljaš i tako. Sigurno da bi volio opet raditi i sigurno će opet naš neki jednožman. Ako neću, pričekat ću. mislim da će biti nešto i, i ovaj, imam neke kontakte, pa ćemo vidjeti šta će biti budućnost i šta će reći. Ali volim raditi to. Zanimljivo je. Zanimljivo je gdje nikad nisam razmišljao da bi to mogao, pogotovo raditi sa 25 ljudi. Nekako mi je to bilo možda i najteži posao kad sam gledao kakvi karakteri, koji igrači, pa i sami znaš kao igrač koliko to svakakvih imaš A igrača. Uh, ali sad je to ovaj, mi je počelo biti ovaj, zadovoljstvo i tako da jedva čekam neki posao. Ja te želim od srca. Što prije ganžma da se ponovo ja. vratiš tamo gdje pripadaš, nogometu Da, volim to i ja se nadam. Možda će proći jedno vrijeme, ali ćemo naći nešto. E, bilo mi je jako ugodno, zanimljivo, živite hvala ti puno. Hvala ti Mario, Meni je, malo sam imao tremu, rekao sam ti da kako si rekao da nisam nikad imao tremu ovaj, dok sam igrao, ovo ovaj, mi je prvi put da sam imao tremu na ovaj, ovaj razgovor. Inače drugdje da idem, idem nekak normalno, ovo baš bilo mi je super na kraju. Hvala ti. vrata jer sam šampion uspjeha prvaka